U ovom videozapisu ću tumačiti o kralju Stjepanu Držislavu, ali prvo ću se malo dotaknuti njegova dvaju slavna predaka. Mihajlo Krešimir II. On je vladao od 949. do 969. godine. Dolazi iz dinastije Trpimirovića. Na prijestolje je došao tako što je s prvim hrvatskim banom, Pribinom, svrgnio svojeg starijeg brata Miroslava s vlasti. On je također prvi hrvatski kralj koji nosi kršćansko ime. Jelena Slavna. Ona je došla na vlast nakon smrti Mihajla Krešimira I. i vladala je sve dok njezin sin Stjepan Držislav nije bio punoljetan. Njezin doprinos Hrvatskoj je taj što je dala sagraditi crkvu Svetog Stjepana i crkvu Svete Marije na Gospinu otoku. U crkvi Svete Marije je 1898. godine arheolog Don Frane Bulić pronašao nadgrobni natpis kraljice Jelene. Taj sarkofag je povijesno vrijedan jer prvi put u kamenu zabilježena je titula kralj, to jest rex na latinskom jeziku, rodoslovni podaci o vladarskoj dinastiji i dokazi o razvoju memorijalne kulture na Hrvatskom dvoru. Ovdje se također nalazi dio tog nadgrobnog natpisa. Ako želite pročitati, samo pauzirajte video. Stjepan Držislav. Kralj Stjepan Držislav i vlada od 969. do 996. godine. On je vratio Hrvatskoj izgubljena područja i tako je Hrvatskoj i vratio njezin ugled. Istovremeno dao je potporu Bizantu kad je Bizant bio napadnut od strane makedonskog cara Samuila. Za vjernost car Bazilije II. Povjerava Stjepanu Držislavu područje Dalmacije, titulu eparha i patricija i gospodstvo na Kraljevinom Hrvatskom i Dalmacijom. Nakon smrti Stjepana Držislava, dinastijski sukobi braće Svetoslava Suronje, Krešimira i Gojislava oslabili su Hrvatsku. U takvim okolnostima Venecija je prestala plaćati danak i zavladala je dalmatinskim gradovima. U prvoj polovici 11. stoljeća na istoku Jadrana prijete Normani, a na sjeveru prijete Mađari, koji u Slavoniji za bane postavljaju svoje štićenike. I tako, sredinom 11. stoljeća, Slavonijom upravljaju ban Zvonimir i njegova supruga Jelena. Sad ću tumačiti to nešto malo zanimljivije, a to je legenda o hrvatskom grbu. Legenda kaže da je kralj Držislav ratovao s Mlečanima. U jednom takvom ratu kralj je pao u mletačko zarobljeništvo. Mletački duć čuo je da je kralj Držislav dobro igra šah, zato mu je uputio sljedeći izazov. Ako ga u 3 partije šaha pobjedi, biti će oslobođen i moći će se vratiti u svoju zemlju. Držislav je prihvatio izazov i sve 3 partije je pobjedio. Duć je održao riječ i hrvatski se kralj vratio kući. I usjećan je na taj trenutak, uzeo je šahovsku ploču kao svoj grb i grb svojega naroda. Prema drugoj legendi, crvena i bijela boja na hrvatskom grbu predstavljaju ratničku sudbinu hrvatskog naroda. Crvena polja simbolizira krv i rat, a bijela boja simbolizira mir. Ja se zahvaljujem na pažnji.